U trećem istraživanju provedenom u sklopu projekta Protect prošle školske godine sudjelovalo je 3308 učenika trećih razreda koji su u istraživanje uključeni od školske godine 2021-2022. Iako su rezultati i dalje zabrinjavajući, bilježi se pad depresivnosti i anksioznosti kod mladih, što se povezuje s njihovim sazrijevanjem. Vidimo da je stopa depresivnosti i depresivnih ozbiljnih simptoma pala s nekih 17 na 14% i da je kod anksioznih simptoma s 30 i nešto posto zamijećen pad na 27% ozbiljnih anksioznih simptoma. Isto tako vidimo i neki mali pad u simptomima suicidalnosti. Prijašnje godine nam je čak 7% adolescenata prijavljivalo da su pokušali počiniti suicid, sada je to negdje 5%. Velik broj mladih osjeća se izolirano, usamljeno i odbačeno. Više od 20% mladih izvještava o tom iskustvu, a ozbiljno je usamljeno negdje oko 7% mladih, što znači negdje da imaju teškoća jedan dio populacije u uspostavi dobrih, kvalitetnih odnosa sa svojim vršnjacima. Posebno su osjetljive djevojke. Kod djevojaka bi mogli govoriti da gotovo svaka treća ili četvrta djevojka treba pomoć stručnog suradnika i treba s nekim porazgovarati, najviše zbog toga jer puno brine, opterećena je školom, previše je tu perfekcionizma i dosta visoki simptomi anksioznosti. Pušenje kao i korištenje elektroničkih cigareta prepoznaje se kao javno-zdravstveni problem. Više od 40% mladih je u zadnjih tjedan dana koristilo cigarete, a ovaj postotak koji se odnosi na korištenje električnih cigareta je više od 20%. Znači, zaista govorimo o problemu koji ima kasnije posljedice i na kardiovaskularne bolesti, kancerogena oboljenja i slično. I tu zakazujemo jer izgleda ne činimo dovoljno da mlade odvratimo od korištenja cigareta generalno. Istraživanje je pokazalo da u Varaždinskoj županiji ne postoje bitne razlike u odnosu na ostale sredine u kojima je ono provedeno. Ono što je dobro za Varaždinsku županiju, opet izraženija povezanost s obitelji, izraženija povezanost sa zajednicom. Znači, često se mi u Hrvatskoj ili u našem lokalnom kontekstu osjećamo kao da trebamo nešto novo izmisliti. U stvari mi imamo jako dobre temelje. Trebamo jačati ove neke starinske vrijednosti i neke zdrave vrijednosti odrastanja i povezanosti sa odraslim osobama i samo nuditi još neke besplatne dodatne aktivnosti i u školi i u zajednici. Kako bi se izbjegle i ublažile negativne posljedice, potrebno je preventivno djelovati već od kasnije vrtićke dobi, kad se stvaraju zdravi temelji. Jako nam je potrebno imati neki kvalitetan nacionalni program, možda ulaganja u socijalno-emocionalne kompetencije djece osnovnoškolske dobi. Iznimno je važno u zajednici nuditi mogućnosti za besplatnu ili povoljnu podršku i pomoć i istovremeno podaci govore o tome da je važno da donositelji odluka i političari ulažu i u resurse za najranjivije obitelji, one obitelji koje zaista trebaju podršku jer obitelj ne može sama, nužno je nuditi i dodatne slobodne aktivnosti koje su povoljne i besplatne, nuditi informacije roditeljima i ono što bi također jako naglasila i podcrtala, mi trebamo educirati i nastavnike i stručno osoblje da znaju kako odreagirati. Reakcija se očekuje i od Županijskog savjeta za zdravlje. Ovaj projekt i svi takvi projekti detektiraju nam probleme da bi onda Savjet za zdravlje, ali naravno u suradnji sa svim drugim zdravstvenim i prosvjetnim ustanovama mogao djelovati. Evo, prije svega bi tu zahvalila zaista izvrsnom radu i Upravnog odjela za školstvo, Upravnom odjelu za zdravstvo, ali isto tako moram izdvojiti i naš Zavod za javno zdravstvo u kojem, kao što znate, djeluju Centar za mentalne poremećaje u kojima imamo educirani tim psihologa, imamo pridruženog psihijatra i sve one druge zdravstvene strukture koje su nam potrebni. Pomoć u rješavanju problema mentalnog zdravlja pružaju i Centar za mentalno zdravlje djece i mladih Varaždinske županije pri Medicinskoj školi u Varaždinu, te 77 stručnih suradnika u 33 osnovne i 14 srednjih škola kojima je županija osnivač. Ukupno 45 pedagoga, 15 psihologa, 9 socijalnih pedagoga, 4 logopeda, 4 edukacijskih rehabilitatora, ukupno 77. Znači 1,6 stručnih suradnika po školi. To je jedna brojka koja zaslužuje poštovanje i koja može dati svoj doprinos
u ovom sustavu jednakih šansi, ali niti jedan sustav ne može bez znanosti. Stoga će smjernice i preporuke nakon završetka ovog istraživačkog projekta biti od velike važnosti za daljnje postupanje u cilju poboljšanja mentalnog zdravlja mladih.